I to je zapravo, i to je na samom početku imamo, kad znači, nije prvo, ako je treće poglavlje, kad smo opet vidimo robe. I dakle, to je zapravo ulazni moment da se govorilo o ravnoj teoriji vrijednosti. Kad je rekao, zapravo vrijednost određenog predmeta robe nije njemu samo, a nego se može objasniti samo kroz, preko ravne teorije vrijednosti u, dakle, u odnosu na rad koji je uložen, ljudski rad koji je uložen. I da je to je zapravo, to je ona mjera uspostave vrijednosti, to je ona mjera koja determinira odnos vrijednosti između različitih oblika roba. I samim time, dakle, samim time odnosi prema tva, među odnosi tva, dakle, od roba i novac i odnosi predstavljaju kako je Marko rekao, socijalnih hieroglifa. Dakle, to su neki simboli koji nešto znače, koji treba dešifrirati da bi se dopralo do toga da se razumije kako da profunkcionira ljudsko društvo. Koji su, na koji način je uređena organizacija preživljavanja, proizvodnje i razmjene ljudi razmjene roba i tako dalje. Dakle, to bi bio fetišizam robe, mislim da se to o tome će vjerojatno mi to možemo povjeriti, da je to u prvom smislu valjda mora možda razumjeti kao da je prije toga pokušaj obrešenja, da je u političkoj ekonomiji prije Marksa, ili do određene mjere gdje se je dovoljilo da, ok, postoje razne teorije vrijednosti ranije, ali mislim, ne znam, jer ja, ok, ja sad spekuliram, možda da bolje to da kaže, ali do kojeg je to bio polemički ulog protiv ideje, dakle, da je vrijednost stvari, predstavljeni čisto, recimo, neko odnosa kvantitativnih odnosa potražnje i ponude potražnje i da je neko intrinzična samim stvarima. Dakle, ta razina analize po Marksu ne objašnjava ništa, osim na razini fetiša. Dakle, pripisuje stvarima moći koje su zapravo, koje oni nemaju. Tek treba prevesti unatrag u konkretne socijalne relacije, a to kod majke znači da povijem sklapne odnose. Mislim, jer kapitalizam, to je jedna stvar koja mislim, je bila cijel drugim precisna, ali koji se treba još dakle, mrišni marksistički, kapitalistički, kapitalistički način proizvodnje, dakle, ovisi o te fundamentalne klasne podjeli, dakle, između vlasnika, na sredstvo za proizvodnju, odnosno buržoaziji i na proletarima. Gdje su došli do te točke, ulazni moment koji Marks igrao kapitalizam je roba. Dakle, on počinje od koncepta robe. I kaže, mogla je početi bilo gdje drugdje. Dakle, to je, pošto je to sistemska cjelina, možeš odabrati bilo koje mjesto da bi objasnio. I na kraju onako moraš opisati cijelo polje da bi razumio ulogu svega toga. Ali dok metodološki izbor izlaganja u kapitalu je bio takav da je krenuo od koncepta robe, pa onda preko fetišizma robe kao onoga što zapravo vodi prema pitanjima proizvodnih odnosa i načina proizvodnje i razne teorije vrijednosti itd. Ti se stavio prav pitanje. Skrivanje ovdje. Ne znam, čini se da ako se na to institut duše, dakle da unutar analize postoje dvije razine. Jedna je, možemo tako reći, fundamentalna, a druga je okay, sekundarna. Dakle, prva je razina same proizvodnje roba, gdje se biti događaju ovi temeljni klasni antagonizmi i cijeli ovaj fenomen eksploatacije zapravo je inicijalno da možemo naći na ovoj prvoj razini proizvodnje. Međutim, da bi se prema ovoj marksističkoj koncepciji vrijednost oplodila, ona mora izaći na tržište. To je ova druga razina, ova razina koja je recimo tako vidljiva, koja je vidljiva i potrošaču roba u smislu konzumenta upotrebne vrijednosti, i naravno vidljiva je proizvođačima u smislu da oni plasiraju svoju robu i čekaju uračunavajući sve rizike kojima su podvrgnuti, čekaju dakle da se ona vrijednost koja je tako, da tako kažem stvorena na razini, na ovoj fundamentalnoj razini proizvodnje, da bude potvrđena na razini distribucije, odnosno na razini tržišta. Dakle,
cijela drama kapitalističkog načina proizvodnje se utoliko odvija u ovom prijenosu iz jedne razine na drugu. Da li će roba koja je već proizvedena, u čije proizvođenje je rad uložen, da li će ona biti potvrđena na tržištu? Da li će tržište povratno afirmirati ono što su ljudi kroz svoje radne ugovore de facto pokušali stvoriti u procesu rada. I onda on tu navodi, budući da je ovo uvod, i ovu treću dimenziju, dimenziju novca i ovih, da kažem, popratnog institucionalnog aranžmana, dakle financijskih tržišta koja mogu naknadno ući i de facto promijeniti ovaj temeljni odnos između primarne i sekundarne razine na način da primjerice čak i ako je roba proizvedena, čak i ako je vrijednost potvrđena na tržištu, a pod pretpostavkom da je recimo to određeno poduzeće, dioničko društvo koje je upravo krahiralo na burzi, cijeli ciklus obustavlja. Stvari su, dakle, Marks reče, dakle, od ove elementarne jedinice, međutim kako se, dakle, jedinice robe, međutim kako se analiza razvija, stvari postaju sve kompleksnije, a poanta, između ostalog, poanta analize u tome da pokaže ove dijelove te kapitalističke cirkulacije koje se obično ne vide na prvi pogled, na koje obično ne mislimo zato što smo suočeni sa stvarima, zato što su nam kao potrošačima ili konzumentima dane stvari ili zato što smo kao recimo financijski posrednici suočeni sa ili baratamo sa tim univerzalnim ekvivalentom u obliku novca ili nekih vrijednosnih papira i slično. Dakle, postoji ovaj, možemo reći, prosvjetiteljski dio unutar same marksističke analize, koji povratno ukazuje na međupovezanost tih raznih, tih različitih razina i zapravo pokazuje da su sve potrebne da bi stvari glatko cirkulirale i kako zapravo na svakom ovom momentu prijelaza se može dogoditi nekakav zajed i u konsekvenci stvar može propasti, ne? Bilo da to gledamo sa pozicije potrošača koji neće dobiti robu koja mu je potrebna, bilo da to gledamo sa pozicije proizvođača koji neće dobiti povrat novca od one inicijalnog novčanog kapitala koji je uložio. Još možda zadnja stvar, ako imamo neki komentar koji treba objasniti. Dakle, ovo tu što piše, da kaže kapitalizam mijenja i razvija s vremenom. Dakle, već smo spominjali to par navrata, dakle to je onaj, to je bitno objasniti zato što se obično se zamjera konkretno Marksu, dakle da je to bilo nešto za 19. stoljeća, da više nije tako da se kapitalizam promijenio, pa onda sva ta priča o postindustrijskim društvima i tako dalje, pa bi onda to isto trebalo malo objasniti, ali ukratko se obično sve sad na kraju, ako ima ko ove posebne želje. Moramo to znači, mislim da će imati... Mislim čisto vrlo kratko, u osnovnim crtama samo. Dakle, ova čitava teza da je to nešto bilo da se to toliko promijenilo od recimo 19. stoljeća, da mislim da Žitko to već spominio i ono što... Da, de facto je to točno, to se stvarno promijenilo od 19. stoljeća, samo ono prije složilo da ima smisla ispitati koliko ove fundamentalne kategorije analize ili kognitivne kategorije na koji način funkcioniraju još uvijek, da objašnjavaju ili daju ishodniču točku za objašnjenje i sistema koji je egzistirao recimo u Europi u 19. stoljeću i ovo koji je funkcionirao u 20. stoljeću i ovog sad koji ne funkcionira u 21. stoljeću.